Dubrovnik. Za neke biser Jadrana, a za neke precijenjena destinacija koja je em daleko, em preskupa za vaš džep. Obje strane rasprave imaju svoje argumente s kojima se najčešće i sam složim. Međutim, Dubrovnik nije samo ono što poznajemo iz slika i snimki kojima nas u svakakvim reportažama obasipaju pa gotovo na dnevnoj bazi, nego i svi kvartovi oko njega koji čine praktički cijelu površinu Dubrovnika i nude svoje vlastite ljepote za istraživanje. Danas ćemo stoga otići na jedan mali izlet u morodni kvart, Lapad. Većini lokalaca Lapad je poznat kao stambeno središte Dubrovnika u kojem živi nešto više od četvrtine stanovnika cijelog grada. A kakav je to kvart bez prostora za razonodu i uživanje u prirodi? Prvo mjesto na koje biste vjerojatno pošli je uvala Lapad, no ona je ipak šetnica i pogotovo ljeti ne pruža neki pretjerani mir osim eventualnog odlaska na plažu. Zato ćemo danas otići na turu po zelenom i brdovitom dijelu Lapada o kojem turisti ne znaju previše, iako u velikom broju upravo odsjedaju na njegovom podnožju. Evo nas na prvoj točki našeg malog izleta, Gorica Svetog Vlaha. Od nje ćemo se uputiti prema Velikoj, zatim prema Maloj Peki, čućete neke stvari o njima. Zatim se spuštamo s njih, polako privodimo naš mali izlet kraju i nadamo se da ćemo uhvatiti neke jako zanimljive kadrove. Pa hajmo! Hajme majka. Nekako sam ipak skupio snage i nastavio putem koji se danas većinom koristi za procesije, pogotovo onu na blagdan Tijelova. Na samom vrhu sigurno ćete htjeti odmoriti, pa će vam prva stvar koja upadne u oko biti ovaj natpis na klupi ispred crkve. Gorica Svetog Vlaha općenito je dobila ime po zavjetnoj crkvi koja se nalazi nekoliko stotina metara uzbrdo od naše početne točke. Znamo da ju je dao sagraditi Benedikt Gundulić 1347. godine na mjestu na kojem se vrlo vjerojatno nalazila neka starija crkva. Danas ona nema nikakvu svakodnevnu funkciju, ali je poznata po tome da se u njoj odvija zatvaranje feste Svetog Vlaha i to na zadnju nedjelju tog svečanog tjedna. Svečanost se održava na taj način da ovdje gdje sam ja stoji svećenik, tu se ispred postavi oltar, oko njega stoje ostali svećenici, vikari i tako dalje, uz njih su ministranti, s desne strane su tromunjeri, u okolici stoji narod koji se tu skupi i na mjestu naše kamere zapravo dolaze barektari i to ćete malo više vidjeti u slikama koje ćemo vam sada pokazati. Samo zapravo zaleđu crkve možete vidjeti cijelu panoramu ovog južnog dijela Dubrovnika i nešto što je većini ljudi zapravo jako zanimljivo da iz ovog kuta čak vidite stari grad. Evo sad smo došli već u malo urbanije područje što se vidi. Tu je naša župna crkva Svetog Mihaela, malo modernije izdanje nego što biste inače očekivali za Dubrovnik. A tu je mala stara crkva Svetog Mihaela. Ova je, ne znam ni sam zapravo kada je sagrađena, ova je izgrađena ranih 2000-ih i tu smo zapravo svi kao djeca dolazili na pričest, krizmu i na ostale aktivnosti. Evo nas ispred Vile Rašice. I sad zapravo kreće posljednji uspon našeg današnjeg izleta na Veliku Petku i zatim na Malu Petku. Ajmo! Na negdje pola puta penjanja do Velike Petke smo stanovili da ćemo se ipak vratiti polako nazad i krenuti prema Maloj Petki, s obzirom da nas čeka jedan jako zanimljiv zalazak sunca kao vjerovat vremenskoj prognozi. Što se tiče same Velike Petke, na njoj ne bi zapravo vidjeli ništa, iako je na njoj nekad davno
postojala crkva iz 15. stoljeća koja je bila posvećena upravo Svetoj Petki, po čemu ovo sve dobilo ime, koja je zaštitnica ovog dijela. Prije toga još negdje izvori kažu 13. stoljeće, nemojte me držati za riječ. Da je tu nekad bio hram Božice Venere i da su tu bili njezini ostaci i na njoj se zatim sagradila crkva Svete Petke. Ona nažalost već u 19. stoljeću ne postoji, znaju se da su tu neke ruševine, u međuvremenu je to sve prekrila gusta šuma, tlo i tako sve dalje. Tako da nažalost gore onako to ne bi vidjeli pa smo odlučili malo kompenzirati i poći u drugom smjeru. Što se tiče same Petke ko Petke, zanimljive su svakakve vrste životinja, biljaka, flore i faune, da se izrazimo tako. Pogotovo kad pogledate cijeli krajolik koji je dosta šumovit. A za sve vas koji se baš zbog toga bojite zmija, mogu vam sa sigurnošću reći da ih ovdje nema. Barem ne otrovnih. Oni koji nisu toliko otrovne ćete možda čak i nekad, na njih ćete nekad naletit ili ćete naletit na famozne blavore koji su veliki gušteri koji će vas se 90% puta prepasti i pobjeći, tako da vam neće napraviti apsolutno ništa. Mi idemo dalje, idemo se uputiti prema Maloj Petki, na zalazak sunca i na još jednu zanimljivu priču o velikom kamenu koju ćete čuti uskoro. Žalim već polako. Užasno je naporno, tope se kaloriji, ali bome, užasno je zadovoljavajuće. Tako da, čim dođete u Dubrovnik, prvo idete na ovu turu, a onda idete Stari grad razgledavati jer ćete onda biti spremni za to. Evo nas praktički ovako, nije onako epski zalazak sunca kako sam očekivao, znači neće biti dure sutra. I uz lijep pogled na sunce i na zalazak imamo i pogled na grebene, ne znam je li pokazujem na njih, ali na grebene, koji također vežu jednu zanimljivu priču uz sebe, znači vidite svjetionik na njima. Svjetionik je zapravo napušten i poznat je po tome što je prvi napušteni svjetionik na Jadranu, po tome da ga je posada svojevoljno napustila. I to je bilo sad tamo 50-ih ili 60-ih, je jako olujno nevrijeme pogodilo Dubrovnik i svjetioničar koji je tamo bio se sklonio, kako to obično biva, u kupolu i sam on to znao. Večeras će puknuti nevrijeme, ili ću umrijeti ili ću ostati živ pa ću dati otkaz, kako to obično ide. I nevrijeme je bilo toliko jako da je kao, što sam rekao i gore, pričat ćemo o jednom velikom kamenu. Da je kamen težak nekoliko stotina kila, zapravo more donijelo u svjetionik i zabilo ga direktno kućicu svjetionike. To su sutra dan službe odmah primijetile kao nešto nevjerojatno, nešto veliko, nešto wow. I čak se trebalo u nekoliko puta ga raskomadati da bi ga se skinulo. I naravno svjetioničar je rekao da čovječe screw this i svjetioničar je dao otkaz. Tako da vam je svjetionik na grebenima postao prvi od posade svjesno napušteni svjetionik na Jadranu u povijesti. Tu je danas više neki ronilački turizam, posebice tu su se nasukali mnogi brodovi čak iz vremena Dubrovačke republike. Jedna priča ide da je tu jedan koji se nasukao prevozeći zlato u Veneciju da bi se platio jedan dio naše slobode, ustupaka i tako dalje. Onda je on tu potonuo i tu je to zlato potonulo. Međutim, to nikad nije potvrđeno, a niti demantirano. Tako da kogod ima priliku traži zlato u grebena, a kad je mirno more, izvolite. To je naša zadnja velika postaja, polako se upućujemo prema dnu brda i polako idemo prema kući. I eto ga, došli smo do kraja našeg malog izleta u kojem ste mogli vidjeti da Dubrovnik nije samo mjesto u kojem ćete sigurno naletiti na neku gužvu, nego i prava mala prirodna oaza u kojoj možete uživati bilo da tražite samoću i mir ili želite s nekim uživati kako spada. Koje lokacije su za vas srušile stereotipe i zapravo ponudile puno više od onog što ste od njih očekivali? Recite nam u komentarima i ne zaboravite lajkati video i subscribe se na kanal za još više ovakvog sadržaja. Burazilega, out!